Dragi učenici, dobrodošli na sat geografije u drugom razredu. Ja sam Suzana Nebeski-Hostić, a danas ćemo raditi broj stanovnika, raspored i gustoću naseljenosti. Odgojno-obrazovni ishodi koje ćemo danas zajedno ostvariti su sljedeći. Analizirati kretanje broja stanovnika, analizirati razmještaj stanovništva, te analizirati gustoću naseljenosti. Za početak sata pogledajmo koliko ljudi približno živi na Zemlji. Podaci su za 11.9.2020. godine u 20 sati i 15 minuta. Tada je na Zemlji živjelo 7.811.166.911 stanovnika. Također, na ovim stranicama možete pratiti i kretanje broja stanovnika u realnom vremenu za 20 najmnogoljudnijih država svijeta. Ove godine bavit ćemo se demografijom, odnosno demogeografijom. Demografija je znanost o stanovništvu, a demogeografija je geografska disciplina koja proučava stanovništvo i njihova obilježja. Najpouzdaniji podaci koje možemo dobiti o stanovništvu su popisi stanovništva ili cenzusi. Cenzus znači procjena i u prošlosti se uglavnom procjenjivao broj stanovnika, imovina stanovnika, kako bi se moglo procijeniti kakve su potrebe države za hranom, kakve su joj obrambene mogućnosti, pa se primjerice popisivao broj sposobnih za oružje, ili se procjenjivala imovina kako bi se mogao naplatiti odgovarajući porez. Iz tih razloga popisi često nisu bili previše popularni. Prostor današnje Hrvatske prvi put je obuhvaćen popisom 1857. u okviru Habsburške monarhije, tako da od tada možemo pratiti kretanje broja stanovnika Hrvatske. Popisi se obavljaju svakih 10 godina i u Republici Hrvatskoj samostalnoj obavljeni su 1991., 2001., 2011. godine, a sljedeći će biti 2021. godine, dijelom i u elektroničkom obliku. Pa krenimo na demografiju. Prema nastanjenosti razlikujemo tri vrste prostora. To su ekumena, koja je stalno nastanjen prostor, subekumena, koja je rijetko ili povremeno nastanjen prostor, te anekumena ili nenastanjen prostor. Kako bismo ostvarili predviđene ishode, analizirat ćemo priloženu kartu. Kako treba analizirati kartu? Pomoći će vam pitanja prikazana na desnoj strani. Kao prvo, odgovorite na pitanje što je prikazano na karti. Na karti su prikazani lokaliteti prapovijesnih ljudi i žarišta prvih civilizacija. Prapovijesni lokaliteti su prikazani crvenim točkicama, a žarišta prvih civilizacija žutom bojom. Promotrite gdje se nalaze prapovijesni lokaliteti, u kojim prostorima i po mogućnosti ih imenujte. Kao što vidite, većina do sada otkrivenih prapovijesnih lokaliteta nalazi se u području Europe, Sjeverne Afrike, Bliskog Istoka, te nekoliko lokaliteta u Južnoj Africi i na Javi. Primjeri prapovijesnih lokaliteta u Hrvatskoj su recimo Krapina, odnosno Hušnjakovo, Vindija, Vučedol i slično. Potražite slične lokalitete prikazane na karti. Sada promotrite žarišta prvih civilizacija. Gdje se nalaze? Ono što možete vidjeti da se radi o Srednjoj Americi, dolini Nila, Mezopotamiji, dolini Inda i dolini Žute rijeke. Nalaze se uglavnom u prostoru subtropskog pojasa, dakle u prostoru ugodne klime i većina ih je smještena uz rijeke. Civilizacije nastale uz rijeke nazivamo potamske civilizacije. U Srednjoj Americi, u prostoru Meksika,
civilizacije nisu bile nužno vezane uz rijeke, nego uz prostor ugodnije klime. Prema tome, zaključite, jesu li na smještaj prapovijesnih lokaliteta i prvih civilizacija više utjecali prirodni ili društveni čimbenici? Ako ste odgovorili prirodni, bili ste u pravu. Prvi ljudi pojavili su se prije 2 milijuna godina krajem pliocena. S obzirom da su tadašnji ljudi uglavnom bili lovci i sakupljači, kojima je trebalo puno životnog prostora, broj stanovnika je bio izuzetno malen, a porast vrlo, vrlo spor. Kako bismo si mogli predočiti koliko je stanovnika tada moglo uopće živjeti na zemlji, možemo uzeti primjere pigmeja, aboriđina i eskima, koji su donedavno živjeli na razini lovaca sakupljača. Dakle, živjeli su od uvjeta prirodne osnove, lovili su životinje, skupljali bilje. Primjerice, pigmeju bi trebalo 8 km kvadratnih prostora da bi se prehranio. Dakle, jednom pigmeju 8 km kvadratnih. A pigmeji žive u ekvatorijalnoj Africi, dakle vegetacijski vrlo bujnom prostoru sa mnoštvom životinja. Aboriđini žive u sušnom području Australije, dakle nešto nepovoljnijem, i njima treba 30 km kvadratnih dnevno da bi se prehranili. A eskimima, koji žive uglavnom u polarnim područjima, 200 do 300 km kvadratnih. Dakle, u vrijeme kada su se ljudi bavili lovom i sakupljanjem plodova, broj stanovnika nije mogao biti velik. Otprilike do 30.000 godina prije Krista, broj stanovnika na zemlji je varirao između 1 i 3 milijuna. I to su uglavnom bile male, međusobno izdvojene skupine koje nisu previše komunicirale. Krajem ledenog doba naseljen je i sjeveroistočni Sibir, odakle je nastanjena Amerika, s obzirom da je morska razina bila niža. Prvi značajniji porast stanovništva vezan je uz poljodjelsku revoluciju u mlađem kamenom dobu, kada zbog pripitomljavanja i uzgoja životinja te sadnje biljaka te pojave lončarstva, koje je omogućilo čuvanje hrane, broj stanovnika počeo rasti, te je omogućen veći porast broja stanovnika, te je omogućena stalna naseljenost i razvoj prvih naselja. Od tada pa do velikih geografskih otkrića, porast je bio vrlo spor. Kao što primjećujete na dijagramu, nakon velikih geografskih otkrića počinje ubrzaniji rast, koji se ubrzava nakon prve industrijske revolucije, odnosno izuma parnog stroja, i ovisno o prostoru kojeg su obuhvatile tekovine prve industrijske revolucije, prostor je doživljavao demografski bum, odnosno porast broja stanovnika. Naravno, to je vezano uz poboljšanje uvjeta života. Demografska eksplozija je krenula u 19. stoljeću, a u 20. stoljeću se proširila na cijeli svijet, ali je različite dijelove svijeta zadesila u različito vrijeme, ovisno o njihovom stupnju razvoja. Što je prostor u današnje vrijeme razvijeniji, demografska eksplozija ga je uhvatila ranije, a slabije razvijeni prostori su demografsku eksploziju doživjeli nešto kasnije, ali intenzivnije. Na ovom grafikonu imamo procjenu porasta stanovništva svijeta od početka naše ere pa do kraja 16. stoljeća. Kao što vidite, imamo prikazano kretanje broja stanovnika svijeta i po kontinentima. Vaš zadatak je da pokušate objasniti kretanje broja stanovnika s pomoću dijagrama, te odgovoriti da li raste broj stanovnika stalno i na svim kontinentima i koji su mogući uzroci sporoga rasta ili pada. Možete zaustaviti video. Kao što vidite, broj stanovnika je uglavnom rastao.
Međutim, rast nije bio ravnomjeran i jednakog intenziteta na svim kontinentima. Povremeno je čak i padao. Koji bi mogli biti uzroci pada broja stanovnika? To su uglavnom glad, bolesti, odnosno epidemije, uzrokovani prirodnim uvjetima kao što su suša, poplava i slično, a ponekad su to i ratovi. Ono što je znakovito na ovom dijagramu je pad broja stanovnika u Americi nakon 1500. godine i vezan je uz donošenje bolesti iz Europe na koje autohtono stanovništvo Amerika nije bilo imuno. Tablica prikazuje koliko je vremena potrebno da bi se stanovništvo svijeta povećalo za 1 milijardu. Moram spomenuti da je približno 1 milijun godina trebalo da stanovništvo dostigne 1 milijun stanovnika. A pogledajmo koliko je u pojedinim razdobljima trebalo da se stanovništvo poveća za 1 milijardu. Dakle, 1804. godine procijenjeno je da je na zemlji živjela 1 milijarda stanovnika. Za milijardu je naraslo za 123 godine poslije. Kao što vidite, razdoblja povećanja od 1 milijarde su se smanjivala i otprilike će se smanjivati do 2023. godine. Nakon toga, porast od 1 milijarde će opet trajati nešto duže, što znači da će porast broja stanovnika biti nešto sporiji. Inače, 5 milijarditi stanovnik zemlje je Matej Gašparić, rođen u Zagrebu 1987. 6 milijarditi čovjek na svijetu je rođen u Sarajevu, a 7 milijardita je curica rođena u Indiji. Promotrimo kakve su stope porasta broja stanovnika po kontinentima od 1950. do 2015. godine, te projekciju do 2030. godine. Uz pomoć legende i dijagrama odgovorite na sljedeća pitanja. Možete zaustaviti video, a kasnije poslušati jeste li dobro zaključili. Dakle, razlikuju li se stope rasta po kontinentima? Vidljivo je da se razlikuju. Neke imaju više, neke imaju manje. Gdje su najveće, a gdje najmanje stope? Ovisno o razdoblju koje promatramo, primjerice na početku razdoblja 1950. najviše stope porasta su bile u Južnoj Americi, a najniže u Europi. Ako gledamo vrijeme oko 2015. godine, vidimo da su najviše stope u Africi, a najniže opet u Europi. Kakav je trend stopa porasta stanovništva općenito i po kontinentima? Ako bismo usporedili 1950. godinu i današnje razdoblje, vidjeli bi da je većina kontinenata zabilježila pad stopa porasta broja stanovnika. Jedino je Afrika izuzetak, koja je u stvari imala povećane stope rasta sve do pred kraj 20. stoljeća. Općenito možemo reći da ovisno o razvijenosti stope rasta stanovništva su veće ili manje. Slabije razvijeni prostori imaju veće stope rasta od razvijenijih područja. Ono što se još može uočiti da pojedini kontinenti, kao što su recimo Australija i Oceanija, bilježe oscilacije, dakle razdoblja intenzivnijeg i sporijeg rasta stanovništva, a s obzirom da je Australija prvenstveno imigracijski, dakle useljenički kontinent, očito je to vezano uz imigracijsku politiku. Trendovi se znači razlikuju i vjerojatno će se razlikovati i u budućnosti. Raspored stanovništva svijeta prikazan je na ova dva dijagrama koja možete usporediti.
Dakle, imate prikazan dijagram s udjelima svjetskih regija u stanovništvu 1950. i 2019. godine. Promotrite do kakvih je promjena došlo u tom razdoblju. Ono što je vidljivo je da pojedine regije, kao što su Europa s Rusijom, bilježe pad u udjelu ukupnog stanovništva, dok ostale regije svijeta, osim Angloamerike, bilježe porast udjela u ukupnom stanovništvu. Vaš zadatak je da na temelju podataka o broju stanovnika 1950. a to je 2,5 milijarde ljudi na zemlji, te 2019. godine 7,5 milijardi, izračunate broj stanovnika po kontinentima 1950. i 2019. godine, te promjenu broja usporedite s promjenom u udjelu svjetskog stanovništva. Donesite zaključak da li pad udjela u stanovništvu svijeta znači i pad broja stanovnika. Nadam se da ste uspješno izračunali broj stanovnika po kontinentima iz njihovih udjela. Ono što ste trebali napraviti je od broja stanovnika po godinama odrediti koliko je 1% i pomnožiti sa udjelom odgovarajuće regije. Podaci koje ste trebali dobiti su sljedeći. Ono što možete zaključiti da bez obzira bilježi li koja regija porast ili pad udjela u broju svjetskog stanovništva, svi prostori su zabilježili porast broja stanovnika. Znakovito je da je Afrika zabilježila porast u udjelu svjetskog stanovništva od otprilike 2 puta, ali je ukupni broj stanovnika, apsolutni, porastao za gotovo 6. Prema ovim trendovima možemo očekivati da će, s obzirom na vrlo niske, što više negativne stope rasta Europe s Rusijom, da će taj prostor, kao i Angloamerika, kao razvijeniji dijelovi svijeta, padati u ukupnom udjelu svijeta i mogli bi reći da će sve više ljudi živjeti u slabije razvijenim prostorima. Promotrite kartu razmještaja stanovništva i gustoće naseljenosti i probajte odgovoriti na sljedeća pitanja. Živi li više ljudi na sjevernoj ili na južnoj poluci? Mislim da je jasno vidljivo da više ljudi živi na sjevernoj poluci. U kojem klimatskom pojasu je najveća gustoća naseljenosti te živi najviše ljudi? Kao što vidite, radi se o umjerenom pojasu. U umjerenom sjevernom i južnom živi gotovo 90% stanovništva svijeta. U svakom slučaju, najgušće naseljen prostor svijeta je sjeverni umjereni. Živi li više ljudi na obalama ili u unutrašnjosti? Iz rasporeda gustoće naseljenosti vidljivo je da više ljudi živi u obalnim područjima. To je proces litoralizacije i vezan je uz seljenje gospodarskih aktivnosti, a samim time i ljudi na obale, prvenstveno zbog jeftinijeg transporta. Na karti je prikazana gustoća naseljenosti i to opća gustoća naseljenosti koja se izračunava ako broj stanovnika podijelimo po kilometru kvadratnom i dobijemo gustoću naseljenosti. To je opća gustoća. Fiziološka gustoća naseljenosti ovisi o uvjetima prirodne sredine. Nekada je bila bitnija kada je razvijenost bila slabija. I ona govori koliki je broj stanovnika po jedinici obradivih površina. Odrediti da li je neki prostor gusto ili rijetko naseljen je relativan pojam, jer optimalna naseljenost, gdje bi postojala ravnoteža između potražnje i potrošnje materijalnih dobara i broja stanovnika, je relativan pojam. Primjerice, ako usporedimo gustoću slabije razvijenog područja kao što je recimo Bangladeš
i recimo visoko razvijenog područja kao što je prostor zapadne Europe, onda vidimo da s približno istom gustoćom naseljenosti, da bi prostor Bangladeša možda bio prenaseljen, dok zapadna Europa bi bez obzira na veliku gustoću naseljenosti mogla primiti još ljudi. Pa s obzirom na gustoću naseljenosti prikazanu na ovoj karti, razmislite koji bi dijelovi svijeta mogli primiti još ljudi. Naravno, razmislite i o uvjetima prirodne sredine. Ne možemo očekivati veliki broj stanovnika na Antarktici bez obzira na globalno zatopljenje. Na ovoj karti je prikazana gustoća naseljenosti po državama 2019. godine. Vidjeli ste da se prostori u svijetu razlikuju, da su neravnomjerno naseljeni. Razlikuje se gustoća između kontinenata. Unutar kontinenata su te razlike još veće, a ako bismo razmotrili razlike unutar pojedinih država, onda su razlike još veće. Uz pomoć ove karte i atlasa odredite koji su polovi naseljenosti na svakom kontinentu. Koja je najrjeđe naseljena država na svakom kontinentu, a koja je najgušće naseljena? Odgovor ćete provjeriti malo kasnije. Polovi naseljenosti su sljedeći. U Aziji je najgušće naseljen Singapur. Ima preko 8000 stanovnika po kilometru kvadratnom, a najrjeđe je naseljena Mongolija, koja se nalazi u nepovoljnoj prirodnoj sredini i ima svega 2,1 stanovnik na kilometar kvadratni. U Africi je najgušće naseljen Mauricius sa preko 600 stanovnika na kilometar kvadratni, a najslabije je naseljena Zapadna Sahara sa nešto više od 2 stanovnika. Australija s Oceanijom ima polove u otočiću Nauru, koji ima 530 stanovnika po kilometru kvadratnom, dok Australija ima svega 3,3 stanovnika na kilometar kvadratni. U Europi je najgušće naseljen Monako sa preko 26.000 stanovnika po kilometru kvadratnom, a najrjeđe je naseljen Island. U Južnoj Americi je najgušće naseljen Ekvador sa svega 70 stanovnika po kilometru kvadratnom, a najrjeđe naseljen je Surinam, a ne ova crveno označena država u blizini Surinama. Probajte naći odgovor o čemu se radi i zašto je prikazani prostor najgušće naseljen prostor u Južnoj Americi, a ne radi se o Ekvadoru. U Sjevernoj Americi najgušće je naseljen Barbados, otok, 668 stanovnika po kilometru kvadratnom, a visoko razvijena Kanada ima svega 4,1 stanovnik po kilometru kvadratnom. Pa ponovimo što smo danas mogli naučiti. Analizirajte kartu gustoće naseljenosti i odgovorite na pitanja. Navedite primjere ekumene, subekumene i anekumene. Imenujte najgušće naseljene prostore na svakom kontinentu. Je li veća koncentracija stanovništva uz obale ili u unutrašnjosti? Obrazložite svoj odgovor. Dakle, primjeri ekumene. Ako ste naveli neki od prostora koji su označeni narančastom i crvenom bojom, bili ste u pravu. Dakle, prostori također vrlo guste naseljenosti. Subekumena su svjetlo označeni prostori, dakle rijetko naseljeni, a anekumena su prostori kao što je recimo Grenland i unutrašnjost Sahare. Najgušće naseljeni prostori na svakom kontinentu su u Aziji, su to Južna i Istočna Azija, u Europi gotovo cijela Europa osim Sjeverne, u Sjevernoj Americi sjeveroistok Sjedinjenih Američkih Država, odnosno jugoistok Kanade, te obalna područja uz veće gradove na Pacifičkoj obali. Meksička visoravan je
također u Sjevernoj Americi, te prostori La Plate te većih gradova kao što su Rio de Janeiro, Sao Paulo, te recimo Santiago de Chile i Lima u Latinskoj Americi. Ono što je vidljivo je da je veća koncentracija stanovništva uz obale nego u unutrašnjosti. Zbog litoralizacije, odnosno zbog povećanih gospodarskih aktivnosti na obali, a samim time dolazi i više stanovnika tamo. Uz pomoć dijagrama odgovorite na pitanja kada je došlo do značajnijeg porasta stanovništva prema ovom prikazu, te obrazložite razloge porasta. Dakle, radi se o velikim geografskim otkrićima i otvaranju novih prostora i mogućnosti za naseljavanje, kada se ljudi iz Europe sele u novi svijet, te drugi značajniji porast je vezan uz tekovine industrijske revolucije, koja donosi značajno poboljšanje životnih uvjeta, te samim time i porast broja stanovnika. Što se događa sa stopama porasta stanovništva svijeta, koji kontinent ima najveći porast, a koji najmanje nakon 2005. te koji kontinent bilježi negativne stope, možete vidjeti na donjem dijagramu. Dakle, stope porasta stanovništva u svijetu općenito padaju. Najveći porast ima Afrika, koja za razliku od ostalih kontinenata je zabilježila čak i pad, dok najmanji porast, odnosno što više pad, bilježi Europa. A što je bilo nakon 90 minuta u odnosu na početak sata? Vidimo da je broj stanovnika na zemlji porastao za gotovo 14.000. Pa do sljedećeg sata i većeg broja stanovnika na zemlji, pozdravljam vas!